Na veliku radost svih žitelja općine Pestrane, ali i ljudi iz okolnih krajeva, od danas u Pestrani se može uživati u adrenalinu, ali i u klizanju. Tako je, općina Pestrana, turistička zajednica Pestrana i hotel je i ove godine odlučio pružiti jednu božićnu bajku, jedan program koji uz te dvije veće atrakcije koje ste spomenuli, ima i pregršt OPG-ova naših iz Pestrane koji prodaje svoje proizvode, imamo gastro ponudu hotela koja je prilagođena našim budžetima, recimo tako. Ove godine je novitet adrenalinski park koji smo doveli, predstavljamo ga na ovoj božićnoj bajci. On će svoju stalnu adresu pronaći nakon ove bajke na izletištu Pestrana. To je najnoviji projekt koji radimo. To je jedno mjesto koje će, nadam se, veseliti nas i naše susjede iz cijelog splitskog bazena. Od kada do kada su otvorena vrata ovog prekrasnog parka? Pa znači danas od 14.12. do 15.1. svaki dan od 9 sati na večer. I ono što je najvažnije za svih, ulaz je gratis, ne košta ništa? Ulaz je gratis za mještane Pestrane, znači mještane koji imaju osobnu kartu prebivališta u Pestrani, za njih je ulaz na led besplatan, svi ostali plaćaju 25 kuna, što je 50% od normalnih i realnih cijena koje su inače na klizalištima. Ima li nekakvih drugih ograničenja, možda nekakve dobne skupine, ko smije se penjati, ko ne smije? Nema. Adrenalinski park je apsolutno siguran i atestiran je za ljude do 180 kila, a mogu djeca od 6 godina pa na više. Da Pestrana nije samo turističko središte, dokazali smo i danas, zato što je ovo pravo mjesto gdje ljudi uživaju živiti, ali imaju sve na jednom mjestu. Pestrana se u jednom trenutku pretvorila u spavaonicu i želja je bila, znači turistička sezona je gotova, ali da Pestrana bude živa i u jesen, u zimu i u proljeće. Tako da smo zajedno općina Pestrana i turistička zajednica Pestrana osmislili niz programa i ovo je jedan od njih. Kao što ste vidjeli, i božićna bajka prošle godine, sad ćemo malo u matematici, 10.000 ulaza iz Pestrane, 3.000 ulaza sa strane, znači 13.000 ulaza je bilo prošle godine na klizalištu. Vidjeli smo da to je dobro prihvaćeno po strani i ovdje smo godinu samo malo podigli taj standard pružanja usluga, standard, doveli smo adrenalinski park, odveli smo još dosta aktivnosti tijekom zime. Ja koristim priliku da pozovem ne samo mještane i mještanke Pestrane, nego da pozovem mještane, građane iz svih okolnih mjesta i gradova da dođu Pestranu, da uživaju Pestrane. Pestrana uistinu ima šta ponuditi. Ja često kažem, Pestrana nije na kraj svita, ona je tigro Splita, dakle jedna lipa uzrečica. Dakle, nama je cilj da postanemo dalmatinska Opatija i mi ćemo u tom uspjeti. Koristim priliku također, čestitam Božić, Božićne blagdane i Novu godinu i Novogodišnje blagdane svim mještanima i mještanima Pestrane, svim gledateljima vaše televizije i hvala lijepo. You are not just great manager, you are great ice skating. Wow, I wouldn't say that. No, I'm from the Netherlands. I've been skating since I'm like 3-4 years old, so it's normal for me. It's like bicycle. How do you like this event? You have ice skating here in hotel with a great view. I think it's fantastic. In a warm climate like Croatia, having an ice skating rink, it's something different, which you don't see a lot in the coast. So I think it's a great initiative of Pestrana. And it's very crowded. All the children from all around came here. Yeah, I think last year when it was the first year, they loved it so much, so everybody was already looking forward to do it again. So I'm sure the next weeks it will be busy with the kids from Pestrana and even from Split. Onda, cure, kako vam se sviđa ovdje? Super je. Zanimljivo je, baš je lipo. Ti ste naučila klizat? Pa već odavno od kad se zna rolat, onda se i zna ovdje klizat. Je li bilo padanja malo? Pa u početku, ali ono rijetko kad. I šta će sad biti? Poslije škole svaki dan dolazak na klizat? Da. Čuli smo da nema dobnih granica za sudjelovanje u adrenalinskom parku, čuli smo da nije opasno, ali šta se sve na njemu radi, ko sve može sudjelovati? Pa mogu sudjelovati svi od dobi od 4 godine pa nadalje, s tim da minimalno mora imati 140 cm visine radi ovoga safe rollera koji vas osigurava na ovim sajlama gore. Evo, kao što možemo vidjeti iza naših leđa, jedna mala curica se penje. Jel se desilo da se neko upo ovoga penjanja pripape u pomoć vika? desi se, a u slučaju takvih stvari nastupaju instruktori uz sigurnosnu omču, ih spuštamo dole. I ponovimo još jedan put,
definitivno je sigurno, nema nikakvih opasnosti. Definitivno, sigurno, dođite, isprobajte, vidjet ćete, mi smo tu za vas.